Dobar dan, dragi youtuber, ja ću vam pokazati kako podesiti postavke vašega Bandicama. Naravno da se javim kao Panđa nezaboravni. I sada ovako. Prvo što će vam najviše trebati je jezik. Jezik uzeti ovdje hrvatski. Možete i odabrati koji god hoćete. Ne znam baš ima li srpski, evo ima srpski. Ne želim ja sam hrvatski, što će mi srpski. I ovako, ok, ovako sada, ako hoćete ovdje postavke. Ovdje vam je zvuk, naravno, i ovdje morate postaviti dva mikrofona. Relate, hig, definitely out, to naravno. Web kamera, to nije to da me nekada vidite u klipima, to više neću raditi jer mi je to sad postalo malo bezvezno, nećete moći vidjeti cijeli ekran. Ovdje efekti pri lijevom kliku će vam kad kliknete negdje, na primjer ovako ja sad se kliknem, pojavlja vam se crveno, a sada kad kliknete negdje ovdje, na primjer, pojavljiva se plavo za mene. Dobro, a ovdje će vam oko miša biti žuto. Dobro, to je više ništa. Ovako, i ovdje kliknete otvoriti, tu su vaše sve Bandicam videe. I odaberete gdje ćete, nastavite gdje jesu. Možete i ovdje, no naravno ja uzimam otvor. O program, dobro, to tako. A pa spremanja i tu su vam videe i ovo su vam slike. Ja nisam inače ništa slikao, no to i ne treba. Ne znam više što ja vam kažem. Ovako, ovdje kliknite i možete snimati igru, znate. To je da snim sliku i tako. I nešto što vam kažem, to je valjda sve. Bok.